Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima televizije Dalmacija. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 146 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 3 su osobe, nažalost, umrle, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 739. Među njima je 121 pacijent na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru njih 11. U samoizolaciji su trenutno 3573 osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 492 obrađena testa, danas su 34 novo oboljele osobe s područja županije pozitivne na COVID-infekciju. Najviše ih je u Splitu, 23. Ukupno 950 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju u Kliničkom bolničkom centru Split nalazi se 12 COVID-pozitivnih pacijenata, od kojih se troje nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata nema preminulih osoba zaraženih COVID-infekcijom. Javio je to stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. U akciji policije i USKOK-a jutros je na splitskom području prema neslužbenim informacijama uhićeno 12 osoba, među kojima je i troje gradskih zaposlenika, zbog niza navodnih nezakonitosti s izdavanjem građevinskih dozvola splitskom poduzetniku. Uhićenja je komentirao i splitski gradonačelnik. Sve je navodno povezano s građevinskim malverzacijama, primanjem i davanjem mita. U Banovini su jutros uhićene dvije odgovorne osobe iz Gradskog ureda za graditeljstvo. Lada Pocrnić-Mladinić, viša savjetnica odsjeka za provedbu dokumenata prostornog uređenja i bivša šefica odjela za graditeljstvo i prostorno uređenje. Te Ljeljana Poleti-Kopešić, također viša savjetnica za provedbu dokumenata prostornog uređenja. Uhićen je i Boris Marelja, voditelj odsjeka za provedbu dokumenata prostornog uređenja. Među uhićenima je i projektant Neven Mladinić, suprug Lade Pocrnić-Mladinić. Evo što su kazali njihovi odvjetnici. Kako sami znate, je PNUSKOK došao u grad i napravio određena privođenja. Osobno smatram da nije bilo nikakve potrebe za tim privođenjima, budući su to spisi i dozvole koje su izdane još davne i spisi završeni, jel, 19. Stoga 2021. raditi privođenja mislim da nije potrebno. Trenutno samo imam pouku o pravima, iz koje jasno proizlazi da moja branjenica nije uzela sebi nikakvu korist, nije ostvarila nikakvu korist, stoga ne znam zbog čega bi se teretila zlouporabu položaja. I smatram da nema nikakve logike da ona zloupotrebi svoj položaj. Sve što vam ovdje sad mogu reći, i to kratko, je da je moj branjenik trenutno u policijskoj upravi Splitsko-dalmatinskoj na kriminalističkom istraživanju. Nakon što se završi to kriminalističko istraživanje, iće pred na ispitivanje pred tužiteljicom USKOK-a, te da vam mogu reći više informacija. Postoji mogućnost da ne postoji dostatan stupanj osnova sumnje da uopće moj branjenik dođe na ispitivanje. Oni su poduzeli nekakve radnje. To je još niži stupanj sumnje nego što je potreban da bi došlo do ispitivanja. Za sad samo je kriminalističko istraživanje. Uhićenima su pretreseni stanovi, a zapljenjeni su samo mobilni uređaji. Evo i kako cijeli slučaj komentira splitski gradonačelnik Ivica Puljak. Policija i USKOK su danas došli u zgradu splitske gradske uprave, koje su provodili izvide zbog sumnje na korupciju. Privedeno je troje zaposlenika gradske uprave. Kao gradonačelnik Splita želim jasno i nedvosmisleno reći da ćemo učiniti sve što je u našoj nadležnosti da se rasvijetle potencijalni slučajevi korupcije u gradu, u gradskoj upravi, jer nam je svima u interesu da živimo i radimo u gradu u kojem građani imaju jednake šanse i u kojem nema privilegiranih. Grad Split će stoga u okviru svojih nadležnosti u potpunosti surađivati s policijom i USKOK-om, te ćemo svu dokumentaciju bez iznimke staviti na raspolaganje istražiteljima. Želimo vratiti povjerenje građana u institucije i zato ćemo u narednom razdoblju u gradskoj upravi implementirati antikorupcijske mjere koje će onemogućiti ili znatno otežati bilo kakve malverzacije ili nezakonita postupanja. Dakle, cilj nam je da Split bude predvodnik borbe protiv korupcije i primjer otvorenosti u cijeloj Hrvatskoj, o čemu ćemo također detaljno izvijestiti javnost. Današnji događaj ne mogu detaljnije komentirati, jer je istraga u tijeku. Također moramo poštivati i presumpciju nevinosti.
Postoje zakonske norme u kojima vi ako je nužno i ako se to treba, ti službenici se mogu suspendirati, ali ako je to zaista zakonski omogućeno, zavisi u kojem su oni stupnju istrage, a to nam USKOK mora službeno na to mora doznačiti. Mi sada već imamo kadrovskih problema u broju službenika koji se time mogu baviti i mi ćemo taj problem morati vrlo, vrlo brzo riješiti, jer nije dobro da se taj proces i usporava zbog toga što se u gradu treba investirati, građani imaju na to pravo i poduzetnici isto tako, i mi ćemo sad učiniti sve da se taj proces u biti ne uspori, nego da on bude dobar, kvalitetan, da ne bude podložan nikakvim sumnjama na korupciju, ali isto tako da bude pravovremen i da se dozvole izdaju na vrijeme. Riječ je navodno o nastavku akcije Banovina koja je već imala dvije faze, kad je riječ o primanju i davanju mita i poticanju na zlouporabu položaja i ovlasti, te krivotvorenju službene isprave. Ovo je treća faza akcije u kojoj se istražuju građevinske malverzacije. Govori se o nezakonitostima oko lokacijskih uvjeta gradnje urbanističkog plana i generalnog urbanističkog plana Splita, te izdavanja građevinskih dozvola za izgradnju objekata. Među uhićenima su i građevinski poduzetnici Zvonko Kotarac, Ivan Kotarac i Mario Jukić. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban uručio je 36 ugovora za korištenje obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama, fotonaponske elektrane za kućanstva do ukupno 10 kW na području Splitsko-dalmatinske županije, za što je županija izdvojila ukupno 990 tisuća kuna, koliko iznosi vrijednost projekta. Između ostalih, poticaj od Splitsko-dalmatinske županije za izgradnju, odnosno postavljanje fotonaponskih panela za proizvodnju struje na obiteljskoj kući, dobila je Klišanka Emilija Čavara. Pa znači će dosta, jer će nam to s vremenom utjecati na smanjenje troškova električne energije, a ujedno i štitimo okoliš. Investicija bi se trebala isplatiti nakon 5 godina sa ovim poticajima, a rok garancija za trajnost ove solarne elektrane je do 25 godina. Ova Klišanka tek je jedna od 36 osoba kojima je Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban uručio ugovore poticaja od Splitsko-dalmatinske županije za korištenje obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama. S ovim projektom nastavljamo dalje, još intenzivnije, i upravo zahvaljujući i prisustvu danas medija i gospodi koji su evo danas dobili prve ugovore, nadamo se će biti poticaj i svim drugim građanima na području Splitsko-dalmatinske županije da u ovom smjeru zajednički idemo razvijati i obnovljive izvore energije, kako u pravcu suradnje s nacionalnom kojim sam govorio o ovim solarnim elektranama velikim, tako i na obiteljskim kućama, jer na taj način čuvamo okoliš, a i čuli ste od gospođe koja je govorila prije mene koliko je isplativost i ušteda same jedne obitelji ugradnjom takve solarne elektrane. Za ovu godinu je ovo konačan broj i ove godine nećemo objavljivati više natječaje. Javni poziv je bio 24. Na našim web stranicama je objavljen i tu su bili određeni zadani kriteriji temeljem kojih su se mogli javiti. Znači, mogli su se javiti samo oni više stambeni objekti od 3 stambene jedinice, znači privatne obiteljske kuće do 600 kvadrata i mora biti u smislu stanovanja preko 50%. Znači, nije se moga bilo ko, morao je imati prebivalište na toj jedinici, mora je biti donijet vlasnički list za tu kuću i temeljem toga je on moga se kandidirati na ovaj naš javni poziv. Nakon što je on potpisao danas ugovor, oni moraju ovo realizirati do 30.11. U slučaju da budu imali nekakvih problema, možemo i produžiti taj rok od 30.11. Ali nakon što oni nam dostave račune o isplaćenim troškovima i sa svim što su platili, izvode i sve, onda i mi vraćamo ovaj iznos od 50%, odnosno od postotka koji su oni potrošili, 30.000, odnosno 20.000 u apsolutnom iznosu. Županija je za ove poticaje iz proračuna izdvojila 990 tisuća kuna. Javilo se 43 osobe, 36 su pravovaljana dokumentacija i ispravne i danas dobili svoje ugovore. Dva su
tu dvije su mogućnosti, jedna fotonaponska elektrana na obiteljska na krovištu koje treba imati minimalno 36 metara kvadratnih do 5 kW, oni su dobili poticaj 20.000 kuna, a i takvih je bilo 9 ugovora, oni koji rade iste takve, ali od 10 kW, bilo je 27 i oni su dobili 30.000 kuna, što ukupno iz proračuna je trebalo izdvojiti 990.000 kuna. Ja sam zaboravio reći da se ovo odnosi na poticaje onih ljudi koji nisu u sustavu poticaja na državnoj razini, jer i država ima slične poticaje. Ovo su ljudi koji nisu u sustavu poticaja na državne razine. Vidjeli ste, uglavnom se odnosi na ljude iz perifernih dijelova, nije iz grada Splita, ali takve poticaje zgrade i oni koji stanuprave koji održavaju zgrade mogu kandidirati se na nacionalnoj razini na poticajima. Cilj ovih poticaja koje Splitsko-dalmatinska županija provodi učiniti je županiju energetski neovisnom. Poticaji se odnose, kako znate, smjer razvoja Splitsko-dalmatinske županije ide u tri pravca, demografske mjere, razvoj širokopojasne mreže na području cijele naše županije i ovo je treći pravac, zelena, odnosno obnovljivi izvor energije. Ti zeleni, odnosno obnovljivi izvor energije se opet dijele u podfaze. Jedna je što ćemo s nacionalnom razinom raditi solarne elektrane. Jedna je na Visu već otvorena, Vrliku očekujemo kroz koji dan, Vrlika 2 početak radova. I na taj način područja naše županije učiniti energetski neovisnim. Uz hidropotencijal koji je uistinu najbogatiji u Republici Hrvatskoj, upravo u našoj županiji, jer imate hidrocentrale i Peruću, i Orlovac, i Đale, i Zakučac. Mi smo na razini županije pokrenuli projekte također obnovljive izvore energije gdje se mogu javljati fizičke osobe, obiteljske kuće. Projekt je ovo koji će se nastaviti i nadograđivati. I mislim da je i župan zato i on je već najavio u kojem smjeru mi idemo i mi ćemo do godine objaviti i povećati ova financijska sredstva. Normalno ona ćemo i medijski malo više izreklamira iz razloga što da nam se ne javi prevelik broj, jer šteta bi bilo da ljudi prikupe određenu dokumentaciju, imaju nekakve troškove pripreme i onda poslije da im ne damo ta sredstva ako su ispunili sve uvjete. Tako se sljedeće godine može očekivati prošireni natječaj, ali i energetski neovisnije područje Splitsko-dalmatinske županije. U Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja dolaskom turista na Jadransku obalu imaju sve više poziva. Veliki broj stranaca pronađe se u opasnosti na nepristupačnom terenu, gdje dolaze oni i svojim znanjem i vještinama pomažu u različitim nezgodama spašavajući ljudske živote. Zbog povećanog broja ulazaka stranaca u Republiku Hrvatsku, posao se povećava iz dana u dan i Hrvatskoj gorskoj službi za spašavanje u Splitu. U njihovim uredima zadnjih mjeseci se neprestano čuje zvonjava telefona, a oni odmah po pozivu odlaze na terene. Velike se gužve turista stvaraju na otocima, pa su im to zadnjih dana postale stalne rute odlazaka, kako bi stradalim osobama pružili potrebnu pomoć. S obzirom da je turistička sezona u punom jeku, broj akcija je malo povećan, nije ni čudo, već dosta ljudi je došlo u Republiku Hrvatsku, stranih državljana, osim mora, naravno njima su privlačne i naše planine, i iz toga je povećan broj akcija. Ovih dana je baš povećan broj akcija na našim otocima, s obzirom da je tamo koncentriran veliki broj turista. Pročelnik Gavrić ističe kako svake godine bilježe sve veći broj različitih akcija. Svake godine je vidljiv porast naših intervencija, s obzirom da broj posjetitelja raste, to je evidentno, i samim tim je i broj akcija povećan. Naše akcije su razno razne, dakle od potraga do intervencija u stijenama, jamama, a uglavnom su to potrage. Kako se ne bi doveli u opasnost, potrebno se pripremiti za planinarenje, a sve upute za to mogu se pronaći na njihovoj službenoj stranici. Pa sve informacije vezano kako se opremiti postoje i uvijek ima na našim stranicama. Mi stalno apeliramo, dakle, da izaberu rutu u skladu sa svojim fizičkim mogućnostima, da ponesu dovoljno vode, obavezno da ponesu mobitel koji treba biti napunjen, da ponesu adekvatnu obuću, hranu,
da se dobro pripreme i ono što je važno, naravno, da ne idu sami, da kažu svojim najbližima gdje su se uputili, da kažu iznajmljivačima apartmana u kojem pravcu idu, isto tako hotelijerima, i onda na taj način nam olakšavaju posao. Kada se nađete u opasnosti, pročelnik Gavrić ističe kako im slanjem svoje lokacije uvelike olakšavate potragu. Savjeti su uvijek manje više isti, dakle, dobro se opremiti, pripremiti, kazati gdje se ide. Danas je moderno doba tehnologije, manje više svak zna poslati svoju lokaciju i to nam zaista olakšava. Osim intervencija spašavanja i pomoći građanima na nepristupačnim terenima, iz HGSS-a napominju kako su sustavni dio civilne zaštite Republike Hrvatske, te da im se od tada posao još više povećao. I uzimajući u obzir da smo mi sustavni dio civilne zaštite i COVID je i stalno radimo i po tom pitanju, članovi smo županijskog kriznog stožera i stožera općina i gradova na području naše županije, i tu imamo posla i van ovih naših aktivnosti koje su redovite, a redovite su akcije spašavanja, radimo i mnoge druge stvari, radimo i na projektima i na eko akcijama i niz drugih aktivnosti, na preventivi svakako, na izradi zemljovida, veliki je to tu spektar naših djelovanja. Njihov se opis posla također promijenio od samog početka pandemije COVID-19, gdje se od tada svakodnevno nalaze na terenu. S obzirom da smo sustavni dio, kao što sam rekao, civilne zaštite, intenzivno radimo na opskrbljavanju staračkih domova, medicinskih ustanova. Po terenu smo stalno po pitanju suzbijanja pandemije. Sve ono što od nas tražu krizni stožeri, mi uredno odradimo. Članovi Gorske službe spašavanja, osim u planinama i na nepristupačnim terenima, pomažu i u vašoj okolini. Stoga im savjesnim ponašanjem i pripremom prije odlaska na planinarenje pomažete u obavljanju njihovog posla. Zadnjih nekoliko dana u Splitu je gorjelo više stambenih objekata. Gusti dim širio se centrom grada, a vatrogasci i javne vatrogasne postrojbe grada Splita svojom brzom intervencijom lokalizirali su požare i spriječili veću štetu. Evo nekoliko savjeta kako spriječiti požar u stanu ili kući, odnosno na otvorenom prostoru u ljetnim mjesecima. Splitski vatrogasci u ljetnim mjesecima imaju pune ruke posla. Na pozive građana pale se sirene, a oni svojom brzom intervencijom dolaze na prvu crtu obrane i bore se s vatrom. Pozive primaju za razne intervencije, a zadnjih nekoliko dana gorili su i stambeni objekti u Splitu. Evo nekoliko dana, već zaradno imamo neke požare u stambenim objektima. Tu je aktualno, recimo, sa zadnje vrijeme Tomića Stine, izgorio apartman, Parmina ulica, požar, znači sve nekom starom dijelu grada. I tu su kao neki specifični požari. Ono što im je uvijek bitno je sama brzina dolaska na teren, kao i nesmetani pristup mjestu kako bi što prije ugasili požar. Iako nije svaki teren pristupačan, zapovjednik Mikas ističe kako mogu doći s vatrogasnim vozilima na većinu mjesta. Znači, vatrogasna postrojba raspolaže sa vozilom jednim malim koji je baš za te namjene, za staru gradsku jezgru. Znači, to vozilo je 1,60 m široko i imamo pristup na većinu. Znači i tih ulica u staroj gradskoj jezgri. Zapovjednik Mikas apelira na građane da sve dva puta provjere kada napuštaju svoje stanove na duži vremenski period. Naravno, niko ne zove namjerno požar, jel? Znači to se desi, znači mogu biti razni uzroci požara, znači od otvorenog plamena, kvara instalacija ili neka neopreznost, jel? Znači građane, eto, samo da pripaze na eto plin, na neke stvari koje mogu izazvati požar, znači da pogledaju za sebe, da isključe struju i da pripaze, znači, na prostor koji napušta, ja? Znači, dostaje sve ispravno. Ja? Kada se godišnje odmore, sve dobro provjeriti, znači, struja, plin, aparati koje da nije ništa ostalo upaljeno, znači, te neke osnovne mjere, jel? Ono, biti je sve normalno da ne bi došlo do nekoga požara. Jel? Provjeri sve dva puta, bi siguran i to bi savjetovan. Ja? Kada u nesretnim okolnostima ipak dođe do požara, obvezno nazovite vatrogasce na broj 193. A kada dođe do požara, znači građani, znači, mogu početi sami gasiti. Znači, ako je to neki sitni požar, mogu sami to sa litrom vode recimo gasiti. Ako vidite to izmaklo kontroli ili samo to u početku, najbolje nazvati vatrogasce, znači na 193, i dati informacije vatrogascima o čemu se radi. Jel? Znači, točnu adresu, požar, zatvoreni prostor, šta gori, tako neke informacije. Jel? I ako vide da to izašlo kontrola, da ne mogu sami više tu reagirati, zatvore taj proces, zatvore. I dobave se susjede. Jer osim, znači, toga požara u tom prostoru, nije šteta samo u prostoru, nego zbog velikih dimova i otrova koji se tu javljaju prilikom požara, ugrožava se i susjedi, znači dim i sve ostalo. Upozori susjede i to sve skupa, ako je moguće, i evakuirati. Ja. Zapovjednik podsjeća i na zabranu paljenja u prirodi. Zadnje vrijeme vidimo, dosta je bilo prije ovih kiša, dosta je bilo požara otvorenih prostora, tako reći svaki dan po nekoliko požara u Dalmaciji, jel? I to se naravno zbog
klimatskih uvjeta, zbog vegetacije koja je suva i nedostatak kiša, to je jedna normalna pojava. Eto, i tu bi apelirao da se ljudi pripaze, kako paze u stanu, tako paze i u prirodi što rade. Znači, nema zabrana je paljenja i da se toga ljudi stvarno moraju pridržavati. U ovim ljetnim mjesecima, osim odmaranja i uživanja, moramo se i savjesno ponašati u prirodi, ali i paziti na stambene objekte kako bi vatrogascima olakšali njihov posao. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!